Ovdje ćemo vam prikazati samo jedan dio od naših mogućnosti, a nadamo se da će i vas i ovo impresionirati, da nam ukažete povjerenje, da vam kvalitetno popravimo vaše vozilo. Mi se trudimo da budemo najbolji od najboljih i da našim znanjem i kvalitetom vratimo vaše vozilo u prvobitno stanje. Ovdje možete vidjeti naše mogućnosti da smo popravili vrata bez lakiranja, iako je ovo bilo veće oštećenje. Napominjemo još jednom da ova vrata nisu lakirana. Na sljedećoj slici ćemo vam prikazati jednu vrstu vakuma koji smo koristili na ovom poklopcu gepeka. Povlačeći ih 10 centimetara. Prilikom ovog izvlačenja lima ne oštećuju se ivice, ani lak. Ipak smo ovaj gepek poslije izvlačenja lakirali pošto je ovo bio jak udarac kamiona. Na ovim slikama vidimo kako je izgledao Fiat Marea poslije udara autobusa u zadnji kraj auta, a onda odbačen na stup. Sada ćemo vam prikazati kako izgleda vozilo poslije popravke sa besprekornim luftovima. Ovdje možete vidjeti kako izgledaju farovi stari i mutni. A ovdje poslije poliranja. Napominjemo da se uvijek ne može postići ovaj kvalitet jer to mnogo zavisi od samog kvaliteta plastike i starosti auta. Na ovoj slici prikazujemo kako izgleda oštećenje krova. Sada možete vidjeti kako izvlačimo ovaj dio krova sa drugom vrstom vakuma i kako izgleda na kraju završeni rad. Ovdje prikazujemo kako izgledaju vrata na Volvu zadnja i prednja, a naročito zadnja koja su jako oštećena. A zatim poslije našeg rada sa vakumom. Klasičnim načinom ispravljanja nema mogućnosti da se isprave ova vrata, a kod našeg rada nema oštećenja od čekića i poluga koja se inače koriste kod ovih radova. I na ovoj slici se vidi da lak nije oštećen. Ova vrata prednja i zadnja su lakirana uz najmanju moguću upotrebu kita. Ovdje vam nismo prikazali ostale mogućnosti koje radimo, a to je ispravljanje i varenje plastičnih branika, izvlačenje šasije na radnom stolu i popravak, odnosno dovođenje havarisanog trapa u prvobitno stanje. Vršimo popravke kako prednjeg, tako i zadnjeg trapa. Lakiramo u termokomori sa lakovima Spitz Hecker i Max Mayer.